Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jad i bijeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav. Moje ime je Darija Rendulić, ovo je još jedna emisija Mladi u centru, a danas se družimo s mladim gimnazijalcima, stipendistima, članovima zajednice tehničke kulture i zapravo dečki se još stvarno bave koje čime. To su Albert Gajšak i Filip Jakšić s kojima ćemo pričati o njihovom, pa ne znam je li bi to nazvala hobi ili aktivnost dečki, kako bismo to nazvali. Recimo oboje. Evo dečki, za početak, ja bih voljela da se predstavite ukratko našim slušateljima. Dakle, čime se točno bavite? Danas predstavljate ovdje zajednicu tehničke kulture i bavite se robotikom. E sad, meni to zvuči onako dosta apstraktno, jer ne znam puno o tome, tako da vas bi zamolila da onda malo ljepše nam objasnite čime se vi točno bavite i koji su vaši interesi. Pod robotikom našom, to stvari, naše natjecanje su sa malim autonomnim vozilima koje smo sami napravili, sami isprogramirali, sami dizajnirali, konstrukciju napravili, znači sve samostalno, iako su nam još ljudi pomogli, iako ove neke baš tehničke dijelove ne možemo sami, pa smo neke dijelove morali kupiti, ali program i cijela konstrukcija je baš naša i sa tim malim robotima koji izgledaju kao vozila se natječemo tako što naš robot mora prijeći poligon koji simbolizira područje, nepogodno područje, kao recimo potres ili negdje. Onda on mora prijeći razne prepreke, zaobilaziti ih, pratiti crtu i u jednom zadanom području, na kraju, mora naći limenku, to je loptice, koje predstavljaju čovjeka sa životom i prenijesti ih u sigurnosno područje. I tada se smatra naš zadatak završenim. Da, i to na čemu se natječemo, to su takozvana RoboCup natjecanjima. Na RoboCup natjecanjima, osim te naše kategorije koje se baš prema tome zove Rescue, to je točnije, postoje dvije kategorije pod Rescue, to su Rescue Line i Rescue Maze. Pod Rescue Line tamo se više naglasak na poligonu u kojem treba, kao što je rekao, robot prati crtu i zaobilaziti neke prepreke, spašavati žrtve, a u Rescue Maze treba prelaziti jedan labirint, ta autonomna vozila s kojima se natječemo. Također na RoboCup natjecanjima postoje još i RoboSoccer i... Šta je još? Dobro. RoboSled. RoboSoccer, da. Postoje još i RoboSoccer natjecanje. Ok, a meni sad zanima, to zapravo zvuči dosta kompleksno i ne tako jednostavno, pa me zanima kada se javio taj interes i kada ste se počeli zanimati za robotiku, kako je to krenulo i naravno kome ste se obratili kad ste se odlučili baviti tom aktivnošću? Pa bojica smo započeli se baviti robotikom u 6. razredu, kad su tada u stvari u Karlovac je došla robotika, tada su bile prve radionice organizirane, to smo čuli preko radija, Albert se prvo zanimao za elektroniku, pa on krenuo s tim, ja sam sa robotikom, a onda poslije smo zbog zajedničkog interesa i zato što idemo u isti razred u gimnaziju smo osnovali zajedničku ekipu i od tada se natječemo zajedno. Inače, u slobodno vrijeme oboje se bavimo i robotikom, elektronikom, automatizacijom, mikrokontrolerima, idemo na natjecanje iz matematike, informatike, fizike, on je čak išao iz biologije na natjecanje, to je sve prirodoslovlje. Prirodoslovno matematička gimnazija, idemo u isti razred, drugi je ovdje u Karlovcu. Ok, a sad ste stvarno dakle zapravo jako ste zaposleni, imate strašno puno obaveza i naravno mene zanima, dakle, kada sve to stižete, i školu, i školske obaveze, i natjecanja, i robotiku, i sportove. Albert, ti si rekao da se onako rekreativno baviš karateom, Filip veslanjem, dakle kada nađete vremena, kako uskladite sve te obaveze? Ma, gledajte, to je sve stvar dobre organizacije vremena, ali ako nešto već volite, onda nije uopće problem otkinuti malo, dijeliti svog slobodnog vremena na taj neki, ajmo reći, hobi ili interes. Tako da... Ok, u čemu je onda prioritet? Robotika, veslanje, karate, škola, natjecanja? Šta onako najdraže ovoga? Zašto najdraže izdvojiš svoje slobodno vrijeme? Pa sada... Recimo da sve te aktivnosti kojima se ja bavim su mi jednako dragi, osim naravno nekih predmeta u školi poput povijesti i likovnog, ali naravno treba, kako kažu, u zdravom tijelu zdrav duh, pa treba se razvijati i tijelo i
mozak i sve je tako da sve se to treba ukomponirati u jednu cjelinu. Tako da se sve zapravo to jako dobro organizirali. A, vratimo se sad malo na vaša natjecanja. Iza vas je stvarno već dosta natjecanja, samo da spomenemo možda neka ovoga recentna. A, bili ste, ako se ne varam, nedugo u Sloveniji gdje ste osvojili zlato, bili ste u Austriji gdje ste osvojili srebro. A, jel možete otići negdje na natjecanje da se dogodi da se ne vratite s nekom nagradom ili je to jednostavno već postalo onako očekivano? Po Hrvatskoj recimo nisam baš nešto, tj. Bili smo na svakom natjecanju u Hrvatskoj među njih tri, uvijek sam bili među prvih 10, iako nismo bili među prva tri, a tek kad smo došli na međunarodnu razinu smo ostvarili baš veliki uspjeh, što je bilo i donekle očekivano, zato što u Hrvatskoj smo tek tijekom cijele godine neprestanim radom i usavršavanjem robota smo tek pri kraju godine kad su bila ova veća natjecanja smo robota u stvari dovršili. A gledajte, pošto taj poligon na kojem puštamo tog robota može, treba biti zapravo modularan i naš robot treba biti pripremljen na sve. Taj poligon na svakom natjecanju može izgledati drugačije. Tako da tu recimo jako utječe i faktor sreće i svašta, tako da ne mora biti to baš na ovim nekim natjecanjima. Naravno, mi to znamo i radimo, ali treba tu malo i sreće i još svašta. Zapravo da je više faktora koji stoji iza nekog uspjeha i za cijele te priče. A, mene zanima da se još malo dotaknemo natjecanja. Kakve su vaše pripreme? Traju li one dugo, radite li kontinuirano ili vježbavate neke posebne zadatke? Kako to izgleda? Pa mi se pripremamo naravno tijekom cijele godine i preko ljetnih praznika. Za ovu sezonu smo cijelo ljeto prošlo svaki dan skoro dolazili tamo u zajednicu tehničke kulture i radili na robotu. A i prije natjecanja naravno dolazimo svaki dan, prije tjedan dana prije natjecanja dolazimo svaki dan, upravo zato da se još bolje pripremimo. Iako baš tijekom škole i ne stižemo toliko za robotiku raditi, upravo zbog zato što imamo i toliko puno obaveza, ali da, ništa. Da, recimo da barem i dok imamo tih nekih školskih obaveza, barem je svaki vikend radnicu na tom robotu, on komponira jako puno područja tehnike, tako da uvijek ima nešto za raditi ili na konstrukciji ili na spojit koju žičicu tamo na tim elektroničkim sklopovima ili nešto malo isprogramirati. Tako da. A ako ništa onda, ako nemamo ništa da raditi za to natjecanje, onda ga uvijek završavamo za iduću godinu. Tako da, na primjer, ova sezona sada završila su sva natjecanja, znači nemamo više uopće ove sezone natjecanja, sljedeće natjecanje u 12. mjesecu. Ali naravno odmah krećemo s pripremama za sljedeću godinu, radi se već, nova šasija je već u planu. Zapravo sve se dosta unaprijed planira i priprema i zahtjeva izuzetno opsežan rad, jel tako dugotrajan, da bi se ovoga moglo i predstaviti nešto. Zahtjeva i rada i novca naravno, mislim, svi ti dijelovi nisu jeftini, pogotovo elektronika i sve to. Pogotovo sad kad idemo sve složenijim i složenijim robotima, to naravno da postaje sve skuplje i skuplje. Zanima me, spomenuli ste dečki i to ovoga voljela bih da se malo zadržimo na tome, danas predstavljate u našoj emisiji Zajednicu tehničke kulture. Pa evo, ja bih voljela da ukratko predstavite o kakvoj je zajednici riječ, tko se može učlaniti i čime se bavite, tako da možda i naši slušatelji koji su potencijalno zainteresirani za ovakav tip aktivnosti, da im damo ovu servisnu informaciju. Pa znači, u Zajednicu tehničke kulture Karlovačko može se učlaniti bilo tko, pošto je to sve kao prvo besplatno. I možete doći, evo sada na primjer robotika, početna sekcija se dešava srijedom, a možete doći ponedjeljkom, tamo je i zajednica, ova tajnica zajednice tehničke kulture, Suzana Schneider, možete nju pitati za sve informacije, tako da svakog ponedjeljka u 7:30 dođite, ako vas zanima, tamo ima još velika grupa malih robotičara koji rade, pripremaju se za natjecanje kako bi jednog dana bili isto dobri kao mi. I naravno da robotika nije jedina u zajednici tehničke kulture, nego postoji i ostala područja kao elektronika, aviomodelarstvo i još ostale aktivnosti koje možete vidjeti na stranici službenoj u zajednici tehničke kulture Karlovac. A i sad kad završi škola, ćemo ja i Albert ćemo držati radionicu za početnike iz robotike. I naravno održavaju se radionice iz informatike, programiranja, C, C++, Python, svašta. To još udruga informatičara organizira. Uvijek ima neka aktivnost. Dakle, aktivnosti je prepuno i svi se zainteresirani, jel tako, mogu prijaviti, informirati, doći, pogledati, vidjeti. Naravno, da. I sve je besplatno, što najbolje. Da.
Najbolje stvari u životu su besplatne. Evo ga za kraj, dečki, zanima me kakvi su vaši planovi kao mladih robotičara, znači vezano za vaš rad na tom području, ali i ovako ovoga. Vrlo brzo će doći ova odluka o odlasku na studij, pretpostavljam da ste već i sada zainteresirani za tehničke znanosti. Dakle, kakvi su nekakvi planovi? Možemo prvo krenuti sa robotikom. Pa, znači, naravno, interesira nas, to jest mene, ja naravno i Filipa interesiraju bilo kakve tehničke znanosti, a pogotovo robotika, automatizacija, elektronika, elektrotehnika, programiranje. Pa razmišljao sam već o nekakvom studiju, sada nisam se baš odlučio na koji bi fakultet išao, ali... Ali znaš u kojem bi smjeru? Pa naravno, već sam siguran da ću studirati nešto što ima veze sa elektronikom, elektrotehnikom, robotikom i svim tim područjima kojima se već dugi niz godina bavim. Filipe? Pa ja sam isto za takav smjer, iako ja nisam toliko za elektroniku i spajanje svega toga, ja sam više za programiranje. Mm-hmm. A i razmišljamo naravno obojice da ako nam se ponudi prilika ili ako imamo šanse da možda otiđemo studirati vani, zato što su tamo uvjeti bolji. A što se tiče zajednice tehničke kulture, nastavljate dalje s vašim pripremama, jel tako? Sigurno ćete iduće godine opet na natjecanje i opet ćete nam u Karlovac donijeti lijepe nagrade. Pa nego. Već ovi, već kao što rekao, već se pripremamo za nadolazeću sezonu, sada sljedeće godine ćemo već biti treći razred srednje škole. Imamo još jednu cijelu godinu natjecanja, sada kad smo četvrti razred srednje škole, već malo to problem sa svim tim natjecanjem, pošto lagano postajemo prestari, pošto je to natjecanje samo za srednje škola i cijeli četvrti razred će vjerojatno, pretpostavljam, biti u... Dosta napet oko ostalih. Da, oko upisa na fakultete i tako to, tako recimo može da je sljedeća godina zapravo i zadnja godina natjecanja u tim RoboCup natjecanjima, ali ne zadnja godina bavljenja robotikom, zato jer još imamo cijeli život pred sobom za bavljenje našim interesima. A ne samo da radimo robotiku i pripremamo se za to, nego još sada i paralelno radimo na projektima koji nisu vezani za robotiku, nek su baš čisto programiranje. Radimo napredni sada softver koji nas podučava čovjek, to jest jedan mentor iz tehničke škole. I s time planiramo ići iduće godine na smotre baš inovatora. A inače idemo već, išli smo i na natjecanje ove godine iz informatike, iz programiranja i tamo smo isto. Ja sam bio prvi na županijskom natjecanju u programiranju, Jakšić je bio drugi. Isto tako da... Evo ga, stvarno, izuzetno mi je drago imati ovako mlade i ambiciozne sugovornike. Ja vam stvarno želim puno, puno sreće da nastavite sa tako lijepim rezultatima, dakle i vama privatno u školi, ali i naravno kao mladih robotičara i nadam se da će zajednica tehničke kulture jednom kada viza ovoga koju godinu vrlo brzo odete na studij, da će vas naslijediti novi mlađi klinci. Hvala vama. Hvala. Dragi slušatelji, bila ovo još jedna emisija Mladi u centru. Danas smo razgovarali s mladim robotičarima Albertom Gajšokom i Filipom Jakšićem. Slušajte nas i iduće nedjelje kada donosimo nove teme za mlade. Mladi u centru i Trend Radio.